Djeco, kako ste? Vidim malo umorno nakon škole. Ali imamo mi svatko od nas ono srce koje osobito kad se s Bogom susretne nije umorno. Hajmo učiniti sve pa da se to naše srce večeras susretne s Bogom. Evo vam prvog koraka po riječi Božjoj koju smo navijestili. Vjerujem, djeco, da ste i vi, kao i svi drugi u crkvi, čuli kako se u Hrvatskoj od vremena do vremena pripovijeda nema radnika. Nedostaju radnici, a osobito nedostaje radnika u graditeljstvu, jer u Hrvatskoj treba stalno nešto graditi. Kad ćemo završiti s gradnjama u Hrvatskoj? Možemo odmah odgovoriti, nikada. Stalno nešto treba graditi. I dolaze nam iz inozemstva radnici, ali opet čujemo, žale se neki, nisu to oni radnici kakvih nama treba. Mi trebamo graditi važne, velike kuće i druge gradnje, a za takve nema kvalificiranih radnika ili ih ima jako malo. Pa kako ćemo graditi kad nema tko graditi? I sve tako pripovijedaju. Ali ja vjerujem da razumijete. Čujemo Isusa u Evanđelju, ali osobito svetoga Pavla u drugom čitanju kako nam tumače. Važne su građevine oko nas. Ali ne smijemo zaboraviti dok gradimo oko nas da je svatko od nas jedna od velikih gradnji. Svatko je od nas jedna građevina. Tko to gradi nas? Imamo li specijalne graditelje, majstore za gradnju koja se zove čovjek? U današnjem evanđelju Isus nastupa pred jednim koji je sebe razgradio. Zove se Zakej, i to nadcarinik, jedan od najviših službenika onodobne države, koji je ubirao porez i koji se obogatio. I taj vam Zakej iskustveno dohvatio da se on kroz ono bogatstvo koje je stekao nije izgradio. Izgradio je kuću, izgradio je puno toga drugoga, ali je sebe razgradio i došao do zaključka. Idem ja susresti onoga za kojeg se čuje da je on najbolji graditelj, najbolji majstor, Isusa iz Nazareta. Krenuo Zakej Jerihonom, kamo je došao Isus, upravo zato da bi ga susreo. I čuli ste u Evanđelju kako nastupa Isus. Zakej nizak, mala stasa, ne vidi dobro. Naravno da nije bilo u pitanju ponajprije kako on vidi Isusa, kako ga vidi fizički, nego Zakej je oslijepio onda kad je sve stavio na jednu kartu na koju se ne može i ne smije igrati život. Pa je onda htio vidjeti kroz Isusa ono što je za njega bolji put istinski. Isus mu odgovara: nemoj ti ni silaziti ni mučit se, danas ću doći u tvoju kuću da bi se susreo s tobom. Isus dolazi Zakeju, niti ga ne pita ništa, Zakej sam odgovara, sam govori sebi i Isusu: evo, pola svoga imanja, polovica svog imanja se odričem, jer sam ga stekao nečasno i nepošteno, dajem sirotinji. I sve tako nabraja. A onda mu Isus kaže još svoju riječ. Čuli ste koja je to riječ? Da je danas stiglo spasenje ovoj kući, jer je Izakej sin Abrahamov, a sin čovječi je došao potražiti što je izgubljeno. Izgubljeni Zakej
i onaj koji ga može pronaći za Boga i za vječnost. Želio bih zajedno s vama odmah jasno zaključiti što je Isus poručio. Onaj tko je u svom unutarnjem životu izgubio se s obzirom na Boga, taj se izgubio i s obzirom na život, s obzirom na smisao, s obzirom na vječnost. Jer kakav je to život iz kojega je izbačen onaj koji jednostavno jest život, Bog? Kakav je to život koji gradimo nekim svojim sredstvima i putovima, a nije Bog taj koji ga gradi? E, o tome ste bolje čuli svetoga Pavla u današnjem drugom čitanju, gdje on tumači Korinčanima: braćo, vi ste građevina. Braćo, vi ste Božja građevina. Ja sam se trudio oko vas kao mudri graditelj da se postavi s vama i u vas pravi, čvrsti temelj, ali to je samo jedan temelj, to je Isus Krist, i neka pazi svatko od vas tko kako dograđuje, izgrađuje. Jedan temelj najčvršći, a na temelj onda treba dalje čvrsto graditi. Jedan temelj, Isus Krist. Tko gradi s nečim drugim ili na nečem drugom, bilo to zlato, srebro ili što takvoga, taj gradi na tankom, na slabom, sruši se. Čovjek se jedino ne ruši kao građevina kad je utemeljen na Bogu, i to onome koji se objavio Isusu Kristu, i to onome Isusu Kristu koji je sebe dao do kraja za nas, pa je njegova ljubav, pobjednica na smrću, jedini pravi temelj našega života i našeg postojanja. I onda će još jasno sveti Pavao reći: braćo, vi ste hram Boži, u vama prebiva Duh Boži, nemojte upropašćivati taj Boži hram, da ne bi Bog vas upropastio. Ne zato što Bog hoće upropast nekoga, nego jer ga nema u vašem srcu, nije prisutan u vama, vi sebe upropašćujete, postajete razoreni hram Boži. Sve ovo o građevini, graditeljstvu Božijem trebalo bi zaista, braćo i sestre, temeljito promisliti, pa provjeravati svaki dan na kome ja gradim, na čemu svoju svakodnevicu i svoj život, i čime na koncu gradim. Kad je u meni prisutan Bog, prisutan Isus Krist, snaga njegova duha, to je najbolja gradnja. Zakej onoga trenutka kad je otvorio sve prostore svoga duha Isusu Kristu i on postao prisutan u njemu, u njegovu duhu, u njegovu srcu, Isus Krist je postao njegova sudbina. Tada je spasenje došlo onoj kući koja se zove Zakej Carinik. To spasenje došlo je i u moju i u tvoju kuću, u moje i tvoje tijelo, u moj i tvoj život, po krštenju u kojem je Isus Krist zauzeo svoje pravo mjesto kao temelj moga i tvoga života. Naravno da je pitanje, jesam li možda odbacio taj temelj, jesam li možda razorio taj temelj, oslabio ga, svaki dan učvršćivati se na tom temelju i dopustiti njemu da on gradi od mene hram svoje prisutnosti, da u meni bude ostvareno ono što jedino on može ostvariti svojom božanskom ljubavlju, pobjednicom nad smrću. U prvom čitanju čuli ste kako se Izaija, prorok, trudi svojima tumačiti koji su bili dionici babilonskog sužanjstva, dakle jednog razorenog stanja i osobnog i obiteljskog i narodnog. On se trudi svima njima reći kako Bog želi od njih nakon svih razaranja izgraditi ponovno svoj hram, ono što on može izgraditi svojom prisutnošću.
I to tumači Izaija prorok kako to Bog želi ostvariti ne samo u njima, židovima, nego u svakom čovjeku, pa i u poganima, u sinovima tuđinskim, jer i ti sinovi tuđinski pristaju, ako ne svi, mnogi uz Gospodina da mu služe i mnogi od njih ljube ime Gospodnje. I tako će, kaže Izaija na svršetku prvog čitanja, i tako će svaki od njih, od svih tih i pogana, od svih koje Bog zove, svaki će od njih postati dom moj i taj dom zvaće se dom molitve. Kakve li ljepote u proročkom pogledu, u proročkoj viziji. Da on vidi svakog čovjeka kao biće prisutnosti Božje, kao dom molitve. Dom molitve, molim vas. To znači, izgrađuje se moje biće po prisutnosti Božjoj kad ja, moje srce, postane dom molitve. Molitva nije jednostavno pripovijedanje jezikom. Kažem, govor je, riječ je o srcu, pa je pitanje je li srce moje možda ide putem izgubljenosti, ili se već izgubilo, jer ga je zahvatilo ono što svaki dan čujemo, slušamo, ono što svaki dan vidimo, a mračno je, a protu Božje je, a protu ljudsko je. Para tome, takvome svijetu i takvim izvorima mraka, zatvorimo svoje srce, otvorimo svjetlu, otvorimo Bogu u molitvi svakodnevnoj. Da svaki od nas bude hram Boži. A onda k tome, ako svaki dan prikazujemo sebe sjedinjeni s Isusom Kristom, svoje žrtve, onda vam svatko od nas postaje hram, još jedan put, u kojem se žrtva prinosi Bogu. Žrtva hvale, žrtva paljenica, ljubavi koja izgara za druge, žrtva pobjede i kako već hoćemo i možemo nazvati. Vjerujem da je dosta naglasaka Božja riječ unijela u nas večeras da shvatimo. Slavimo posvetu ovoga kamenoga, materijalnog zdanja koje zovemo crkva. I ono je ukrašeno, ovo naše zdanje, ova naša katedrala, ljepotom koju možemo gledati. Ali to je samo znak one gradnje, onoga hrama koji jest svaki od nas, i učiniti sve da taj hram, to moje srce, koji je hram Božje prisutnosti, bude što urešenije za tu Božju prisutnost, to vam je pravi korak koji želimo danas napraviti, odlučiti tako, odlazeći s ovoga slavlja. Ne želim biti bilo kakav hram Boži, labavih temelja, klimavih temelja, ili loših zidova, ili ne znam što drugo, kroz ono što je negativno i sebično u meni, nego želim biti lijep hram Boži, kroz vjernost Bogu koju potvrđujem svojom molitvom i sudjelovanjem na svetoj misiji, a onda kroz onaj život svakodnevni koji je u skladu s Božim naumom o nama, osobito ljubavlju svojom koja je najmoćnija približiti me i sjediniti s Isusovom ljubavlju na križu, i to je to onda pravi moj život, istinski moj život po kojem ja koračam prema vječnosti i prema smislu. Neka sveta Terezija, u čijoj čast podignut ovaj hram, bdije nad svakim od vas, osobitno nad našim malenima, da se nitko ne izgubi u svom srcu za Boga, nego uvijek bude hram prisutnosti njegove, pa da u nama pobjeđuje Božje djelo, a ne djelo zla i nemoći. Neka tako bude. Amen.